I pozdrav svima, ljudi. Dobrodošli u moj novi video. Kao što svi dobro znate, u pravom životu krevet služi za spavanje noću. A danas pokazat ću vam kako napravite krevet u Minecraftu. Pre svega treba vam 3 ovce. Pa hajde da ih ubijemo. Od ovce dobijate vunu, a od vune krevet. Mnogo bi bilo lakše da imamo makaze, ali nemamo makaze pa ćemo rukama. To je to. Ok ljudi, imamo 3 vune. Sada nam treba drva. Dovoljno nam je jedno drvo. Ok, imamo jedno drvo. Sad ćemo da oslobodimo jedan prostor. Ovdje. Sada idete na E. Kao što sam vam se u prošloj epizodi naučio kako se prave daske. A onda napravite zanatski sto. Stavimo ga ovdje i treba će nam još jedno drvo. Malo sam se zbunio. Čekaj, ovo je mnogo. Pada kiša. Dobro, nemam veze, ništa neće spriječiti da ovo dovršimo. Treba će nam još 4 daske. U stvari 3, ali nema veze. Sada, uzmete daske i raspodelite ih ovako. Znači, ovdje jedna daska, ovdje jedna daska i ovdje jedna daska. Uspravno. Dobit ćete parket od hrastovine. Ali to nam sada ne treba. Onda ćete uzeti vunu i stavite ovdje, ovdje i ovdje. I dobit ćete krevet. Krevet ćete postaviti desnim klikom i ako hoćete, na primjer, na ove 2 kocke da vam bude, stavite na ovu kocku. Jer, ako hoćete da stavite ovdje i ako stavite na ovu kocku, neće vam uspjeti. Ako stavite na ovu kocku, stavit će se ovdje krevet. Nadam se da ste skapirali. Dobro ljudi. Sada nije noć, ali ću da podesim noć kako bi vam pokazao kako da spavate. Jel? Nije to taj. Tako. Znači, idemo desni klik na krevet i spavate. Spavanje će trajati oko 5-6 sekundi. I vidite, ako pada kiša i prespavate, prestaće da pada ujutro. Ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovo video. Vidimo se.